Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Ja sam Franjo Vukinovac, a vi gledate Zapadni dnevnik. Večeras izdvajamo. U Zaboku održano potpisivanje ugovora vrijednog gotovo 3,3 milijuna eura. Jan Dupelj vratio se sa zlatnom medaljom s dvoranskog prvenstva Hrvatske za kadete. U Vršilnici povodom 450. godine od seljačke bune održano predavanje za djecu i mladež. A prvo pitanje na koje nekako bi trebalo... Dodjela nagrada i priznanje udruge Barun sudionicima likovnog i literarnog natječaja u Zaboku. Održalo se potpisivanje ugovora o izgradnji sportske dvorane i sportskog igrališta za potrebe uspostave regionalnog centra kompetentnosti u turizmu i ugostiteljstvu Zabok. Radi se o ugovoru čija se vrijednost kreće u visini od 3,3 milijuna eura. U obilasku prostora gradilišta regionalnog centra kompetentnosti u turizmu i ugostiteljstvu u Zaboku vidljivo je da su se radovi intenzivirali. Nakon novog dijela od dogradnje centra i rekonstrukcije, u prvom je redu tako zbog nastupa faze kad radovi ulaze u samu zgradu. Tako da se intenzivno izvode obrtnički radovi unutra, od pregradnih zidova, gipskartonskih radova, instalaterskih radova, također prvenstveno strojarskih radova, izvede ventilacije, grijanja, hlađenja. Sjajan je ovo podvig srednje škole Zabok. Prošlo je samo nekoliko mjeseci od rušenja stare zgrade, a danas je nastalo zdanje koje odaje konture onog što će biti u rujnu kad počinje nova školska godina. Danas smo na potpisivanju ugovora zadnje faze, a to je izgradnja dvorane za tjelesnu i zdravstvenu kulturu, odnosno i rekreacijskog centra za korisnike našeg regionalnog centra. Nakon susreta u početku izvođenja radova, teško je reći nešto novo. Zahvala je dana ekipi Krapinsko-zagorske županije te svima koji su podržali i pomogli da dođe do ostvarenja ovog projekta. Ovo je projekat i funkcija locirana u Zaboku, ali je to sastavni dio šire priče za Krapinsko-zagorsku županiju kao i za područje čitave regije. Posebno se veselim zbog onih koji će raditi u toj školi. Kako kaže župan Kolar, u Hrvatskoj još nije viđeno ovo što se gradi u Zaboku u Hrvatskom Zagorju. Danas smo potpisali treći i zadnji ugovor što se tiče same izgradnje ovog kompleksa za izgradnju sportske dvorane, koju vidite po slikama da je vrlo specifična, jer će se na njezinom krovu biti i igralište. Izgrađenost površine nije dala prostor za drugo rješenje. Procijenjena vrijednost radova je bila, ja ću govoriti u kunama jer smo raspisali natječaj dok su bile kune, 15 milijuna kuna plus PDV. Prvi natječaj smo poništili jer smo dobili dvije ponude, jedna preko 30 milijuna kuna, druga skoro 27 milijuna kuna. U ponovljenom natječaju dobili smo dvije ponude koje su bile gotovo iste, oko 25,2 i 25,5 milijuna kuna. Što znači da je to realna cijena momentalno na tržištu i danas smo sa najboljim ponuđačem potpisali ugovor. Kad je premijer Andrej Plenković prošle godine u rujnu posjetio Krapinsko-zagorsku županiju, župan ga je zamolio da osigura sredstva za građenje dvorane. Županija se već ranije zadužila za 35 milijuna kuna za dovršetak kompleksa, a još je dodatno uložila 7 milijuna kuna za trafostanicu i određene radove koji nisu u troškovniku. S obzirom da nije dolazio odgovor, mi smo zamolili saborskog zastupnika Hajdaša Dončića i pripremili smo mu amandman na iznos od 20 milijuna kuna, međutim vlada je prihvatila amandman, ali u iznosu od 14 milijuna kuna. Ali je za građenje sportske dvorane potrebno 3,6 milijuna eura. Tako da sam ja poslao zahtjev premijeru Plenkoviću i ministru Fuchsu za dodjelu dodatnih 1,5 milijuna eura. Što više, razgovarao sam sa premijerom Plenkovićem na sjednici koju smo imali vezano za potres i sa ministrom. Na Kolarovo veliko zadovoljstvo, premijer Plenković je pozitivno reagirao na moju zamolbu i isto tako i ministar Fuchs, i ja očekujem u sljedećih 2-3 tjedna do mjesec dana da dobimo novu odluku ministarstva u kojoj će
biti osiguran kompletan iznos za izgradnju sportske dvorane. Sportska dvorana i igralište bit će u sklopu novih objekata Srednje škole Zabok koji se već otprije grade. Ugovor o građenju potpisan je s predstavnikom odabranog izvođača, tvrtkom MDK Građevinar. Više na ovu temu donosi naš Gordan Lopac u nastavnom razgovoru sa županom Željkom Kolarom. Prije par mjeseci smo bili tu nazočni početku rušenja, međutim evo iza nas nova zgrada niće ono, na očigled raste. I sad za one koji možda nisu pratili što se događa, što će biti centar, koliko vrijede radovi, evo čuli smo da na jesen već ulaze, a neki dan je bilo rušenje. Pa da, dinamika radova je stvarno odlična, izvođač radova, nadzori, sav ovaj stručni popratni dio struke sjajno obavlja svoj dio posla. Mi smo zrušili dio stare srednje škole koju smo nadogradili, radili smo akademiju, tu je nova kuhinja, nova blagovaona, novi kabineti, ali radimo i akademiju, znači imat ćemo pokazni hotel sa 3, 4, 5 zvjezdica gdje će naše učenice i učenici u realnom vremenu i u realnom prostoru moći vidjeti koja je razlika između 3 i 5 zvjezdica, a mi ćemo zapravo imati ovdje i prave goste. Znači oni će biti na tržištu, tako je ono, da neposredno djeca uče, a danas smo i potpisali ugovor za izgradnju jednodjelne sportske dvorane na čijem krovu će zapravo biti i samo igralište. S obzirom, točno ovdje gdje stojimo, jer izgrađenost parcele nam nije dozvoljavala da imamo i dvoranu i igralište, pa su onda se arhitekti malo poigrali i došli smo do zapravo jednog mogućeg rješenja. Sportska dvorana koju smo danas potpisali 25 milijuna 232 tisuće kuna ili 3,6 okruglo milijuna eura. Ovaj građevinski dio negdje oko 9,5 milijuna eura, odnosno oko 72 milijuna kuna, s time da 30 milijuna kuna su bespovratna sredstva, 35 milijuna kuna je kredit koji je dignula Krapinsko-zagorska županija, odnosno škola, a mi ga otplaćujemo, a 7 milijuna ove godine iz naših vlastitih sredstava, a 66,6 milijuna kuna smo potpisali ugovor za ovaj soft projekat, znači kompletno opremanje škole, akademisa i ovaj dio promocije samog projekta regionalnog centra. S time da za sportsku dvoranu koju smo danas potpisali, mi imamo amandmanom koji je prihvatila Vlada Republike Hrvatske osigurano 1.836.000 eura, odnosno negdje oko 14 milijuna kuna, a mi smo ostatak morali za sada osigurati u vlastitom proračunu da bi se mogao danas potpisati ugovor i da bi mogli krenuti i radovi, a ja sam predao zahtjev premijeru Plenkoviću i resornom ministru Fuchsu za ovu razliku. Nakon prezentacije i javne nabave i analize tržišta cijena i svega onoga što smo poduzeli, premijer Plenković je pozitivno reagirao na moju zamolbu i zapravo dao nalog ministru Fuchsu da se i ostatak novaca osigura u proračunu. Kojom će to biti dinamikom, ja to ne znam, ali mi smo osigurali za sada naša vlastita sredstva, ali smo i prekinuli naše investicije tako dugo dok ne dobimo ovaj ili će se nastaviti u 9. mjesecu. Evo za kraj, danas je tu buka strojeva, ali već na jesen možemo očekivati đačku graju. Ovo je, danas je zapravo tiho i zbog nas koji smo ovdje, danas je skoro 70-ak ljudi na gradilištu, vidite da se ovdje paralelno odvajaju radovi i priključka vode i struje i kanalizacije i plina, da se postavljaju i komore, trafostanica je nova postavljena, tako da je izuzetno, izuzetno dinamično na gradilištu. Sad kad se mi maknemo, evo stroj već tu, počne se iskop ovdje, jer je 9 metara dubine iskopa za izgradnju sportske dvorane. Mi imamo tjedne koordinacije, jel tako gradilište to jednostavno zahtjeva, ali to su sve slatke brige i izrazito se veselim što ćemo uspješno i ovaj veliki evropski projekat privesti kraju, ali prije svega zbog naših
učenica i učenika, profesorica i profesora, jer radit će stvarno u svjetskim uvjetima. Zbog naše budućnosti? Ma, apsolutno, jer svako ulaganje u obrazovanje je ulaganje i u sadašnjost i ulaganje u budućnost. Evo, poštovani gledatelji, sljedeći put kad se javimo, nadamo se s ovoga šodra i ovog svega, javljat ćemo se sa novog prekrasnog parketa i okruženi djecom. Lijepi vam pozdrav iz Zaboka i vidimo se na otvorenju. Član atletskog kluba FIT iz Zaprešića, Jan Dupelj, nastavlja nizati uspjehe. Iako nije uspio srušiti hrvatski rekord, s dvoranskog prvenstva Hrvatske za mlađe kadete vratio se sa zlatnom medaljom oko vrata. Nakon što je na mitingu u slovenskom Novom Mestu Jan Dupelj srušio mlađe kadetski hrvatski rekord, opravdao je ulogu favorita u utrci na 800 metara na dvoranskom prvenstvu Hrvatske te postao državni prvak. Državno prvenstvo za mlađe kadete u dvorani, trčio sam na 800 metara i evo svoje prvo mjesto sa odličnim rezultatom 2.19. Znači, hoćeš mi reći, ti si najbolji u ovoj državi? Da, u mlađim kadetima. Evo ga Jan, malo o utrci. Jesi zadovoljan, nisi zadovoljan, vjerojatno si zadovoljan jer si državni prvak. Da, zadovoljan sam malo tužan što mi je jako malo falilo da opet popravim svoj državni rekord, no imat će još vremena. Na samoj utrci trčao je u najjačoj trećoj skupini, te glavne konkurente iza sebe ostavio 2 sekunde. Pa dobro, bilo je dobro, taktički sam super odradio utrku, držao sam tempo, kad je trebalo ubrzati, ubrzao sam i na kraju sam došao prvi s tom taktikom. Negdje konkurencija, kakva ti je bila? Pa bilo je dobro, s obzirom na prošlu godinu u dvorani, konkurencija je bila puno bolja i bili su mi dosta blizu iza, da. Jesi možda bojao za to prvo mjesto u nekom trenutku? Pa da, imao sam tremu jer čak i ako sam držao taj rekord, znao sam da neće biti lagano biti prvi jer tu dolaze svi najbolji iz Hrvatske, pa potrudio sam se, stisnuo zube i evo. Jel ti bilo možda kao uteg što si morao biti prvi jer si ipak možda sa svojim rezultatom pokazao da si trenutno najbolji? Pa da, to mi je donijelo malo više stresa jer bi iskreno bilo glupo da ne budem prvi, a imam državni rekord. Danas, to jest na natjecanju u nedjelju, nije išao državni rekord, ali je opet bio na nivou tog rekorda. Najviše je bila nekako, ajmo reći, možda taktička utrka. Iako isto je bila brza utrka i nije bilo baš tako lako, još dečko koji je trčao u drugoj skupini, Jan je trčao u trećoj najjačoj skupini, ali dečko isto koji je brz, David Oparić, je trčao u drugoj skupini jer nije imao rezultat još na 800 metara, tako da je kao, ajmo reći, tako nazvati u slabijoj skupini bio. I istrčao je već dobar rezultat prije Janove utrke, znači prije zadnje skupine, i postavio je toj skupini najjačoj i najbržoj zapravo jak rezultat. Utrka je krenula, već kao što sam rekao, malo više taktički, ona Janova grupa je čak imala prolaze sporije nego David, a Jan je, znači, drugu polovicu utrke, kad je vidio da je možda malo kasnije za postavljanje rezultatom, je dosta ubrzao, to jest digao tempo grupe i poveo je utrku. I na kraju je uvjerljivo pobjedio u svojoj skupini, a i uvjerljivo je pobjedio, znači, na prvenstvu Hrvatske ukupno, tako da je bio prvi. Dok i naš drugi član koji je bio isto s Janom u grupi je osvojio 4. mjesto, Ivan Vidiglavan, što je isto jako dobar rezultat. Pored mladih snaga, uspjesima se mogu podičiti i seniori. Tako je muška ekipa atletskog kluba FIT, koje se ove godine i kao trkač pridružio Ante Živković, bila uvjerljivo najbolja na prvom kolu Hrvatske cestovne lige, koje se održalo u Slavonskom Brodu. U Vršilnici je povodom 450. godine od seljačke bune održano predavanje za djecu i mladež s Gregorićem i Gubcem za pravdu. Posjetitelji su mogli čuti što je seljačka buna i tko su bili njezini vođe, Ilija Gregorić i Matija Gubec. Poseban naglasak u Vršilnici na predavanju za djecu i mladež povodom 450. godine od seljačke bune bio je život tadašnjih seljaka, feudalizam, razlozi za bunu te odnos socijalne pravde onda i danas. Mislim da je ova godina zaista započela jako aktivno što se tiče obilježavanja 450. obljetnice seljačke bune, tako da i oni koji nisu do sada znali ništa o seljačkoj buni, o Matiji Gubcu i Iliji Gregoriću, ova godina im je idealna da nadoknade problem.
propušteno. Predavanje s Gregorićem i Gupcem za pravdu priredio je ogranak Matice Hrvatske u Zaprešiću na 15. dan ovogodišnje veljače. Upravo je to obljetnica kad su 1573. godine Matija Gubec i jedan od tadašnjih vođa hrvatsko-slovenske seljačke bune Ivan Pasanec dovedeni u Zagreb te stravično pogubljeni na Markovu trgu. Sve je puno različitih manifestacija, počev od uprizorenja bitke do ovakvih predavanja, radionica, televizija nas prati, mediji nas prate. Mislim da svi mogu ponešto naučiti o našoj daljoj prošlosti, ali nije stvar samo dalje prošlosti, nego i o tome kako je se mi prisjećamo. Dalja prošlost utječe na ovo vrijeme, a upravo je Muzej seljačkih buna dosta aktivan u proučavanju toga kako se na bunu gleda danas. Već prije 10 godina na 440. obljetnicu poduzeli su velike akcije obilježavanja. Ali ovo ipak je okrugla obljetnica i izazvala je vrlo veliki interes po cijeloj Hrvatskoj i Sloveniji. Jako dobro surađujemo sa kolegama iz Slovenije, vrlo aktivna suradnja, tako da eto dobro susjedski odnosi se pokazuju i kroz ovakve obljetnice. Uz voditeljicu Muzeja seljačkih buna predavanje i interaktivnu radionicu vodila je kustosica Lidija Kelemen. Drugi utorak u veljači u Zaboku rezerviran je za svečanost dodjele nagrada i priznanja u sklopu projekta Promicanje istine o Domovinskom ratu i likovno-literarnom natječaju na temu Domovinskog rata. Radi se o projektu koji provodi Udruga veterana specijalne policije Domovinskog rata Barun. U Zaboku se održala dodjela nagrada u sklopu projekata Promicanje istine o Domovinskom ratu i likovno-literarni natječaj na temu Domovinskog rata. U 2022. godini u navedenim projektima sudjelovalo je 33 osnovnih i srednjih škola s područja Krapinsko-zagorske županije. Od 2013. evo 2012. smo osnovali udrugu, 2013. smo počeli s predavanjima u školama, tek s jednom školom, znači evo tu je gospođa ravnateljica koja nas je pustila velikodušno u školu, vjerovala da mi to moramo kvalitetno napraviti i danas smo došli do 33 škole. Znači evo ove godine nam je 10 godina što provodimo promicanje istine o Domovinskom ratu, znači predavanje u školama, 9 godina što provodimo likovno literarni natječaj. Jedna sjajna akcija, jedan sjajan projekt naše udruge Baruni, koja je kroz projekat širenje istine o Domovinskom ratu i predavanja u našim osnovnim i srednjim školama, 9 godina nagrađuje najbolje literalne i likovne radove učenika i osnovnih i srednjih škola. I sam broj da je 33 škola osnovnih i srednjih uključeno preko 1000 učenika govori dovoljno samo za sebe. Evo i ovaj i prostor knjižnice je postao premali samo za one koji su nagrađeni. Na natječaj je ukupno pristiglo 169 likovnih te 50 literalnih radova. Evo ga, ove godine imamo ovdje učenicu koja je treći put dobitnica prve nagrade za literarni rad, znači u kategoriji srednje škole, Laura Završki. Vrhunski radovi većinom piše na Kajkovskom. Elena Matejaš iz gimnazije Zabok je 3 godine za redom druga, također vrhunske radove. Evo, to je onda kvaliteta po riječima članica ocjenjivačkog povjerenstva za ocjenu literarnih radova, svi ti radovi mogu konkurirati na državnom nivou na bilo koji natječaj literarni. Vezano uz rad udruge treba istaknuti kako je ona održala 18 predavanja o Domovinskom ratu. Pa, ovo je stvarno hvale vrijedan projekt jer branitelji iz udruge Baruni obilaze škole i pričaju djeci iz prve ruke kako je to bilo u ratu, što su sve prošli, kako zvuči granatiranje, kako izgledaju porušeni gradovi, kako izgledaju ranjeni prijatelji, poginuli branitelji. I na temelju tih svih svjedočanstava i današnje doba, vijesti koje slušaju, mediji, sve zajedno, sve te teškoće tu djecu nekako formiraju onu misao vodilju kako će se usmjeriti, izraziti u likovnom radu. Znači, osim Domovinskog rata, tematika, ona propozicijama dogovorena je tolerancija, mir, poštovanje različitosti. Mislim da se na nekim radovima i to vidi. Naravno, školskim programom
imaju određen, recimo Vukovar, Vukovarski vodotoren, pa oni dominiraju, znači on dominira u velikom broju radova, ali polako se i to mijenja, znači sve kvalitetniji radovi dolaze. Župan Željko Kolar je ove godine prisustvovao je završnici projekta te čestita učenicima i njihovim mentorima te barunima na odličnoj ideji organizaciji. Ono što su htjeli poručiti baruni, a slušali ste u govoru predsjednika, znači da osim širenja Domovinskog rata zalažemo se za mir, za širenje tolerancije, demokracije u društvu i to ima puno veću težinu kad to govore ljudi koji su pod oružjem branili svoju domovinu. I projekat Širenje istine o Domovinskom ratu je, bez obzira na sve one obrazovne programe koje imaju učenici u osnovnim i srednjim školama, nezamjenjiv. Jer nitko ne može to bolje prenijeti od onih koji su sudjelovali direktno u Domovinskom ratu, oni koji to prepričavaju na temelju vlastitog iskustva i to sigurno oni prenašaju s jednim posebnim osjećajem. U sklopu ovog projekta ukupno je dodijeljeno 19 nagrada, izdan je i online katalog likovnih radova koji su sudjelovali na ovome natječaju. U osnovnoj školi Josipa Broza otvoren je logopedski kabinet koji će koristiti vrtićka i školska djeca iz Kumrovca i Zagorskih sela. Ove dvije općine financirat će rad logopeda, dok je Krapinsko-Zagorska županija opremila kabinet. U Kumrovcu je otvoren novouređeni logopedski kabinet koji je bio velika potreba za polaznike osnovne škole Josipa Broza te dječjeg vrtića Jaglac. Pokazala se velika potreba za opremanjem prostora gdje će logopedinja iz vrtića zapravo boraviti i došli smo do idejnog rješenja da je najbolje da to bude ovdje u prostoru naše škole. Radosni smo što imamo digitalni logopedski set koji koristi logopedinja u radu s našom školskom djecom, a prvenstveno u radu sa vrtićkom djecom. S obzirom da je gospođa logopedinja naša na pola radnog vremena, ona dolazi tri puta tjedno, dva dana ima korisnike vrtića preko ovoga u logopedskom kabinetu, a jedan dan je u osnovnoj školi i znači osnovnoškolci koriste njezine usluge. Tako. Koliko je korisnika? Vrtičkih korisnika je otprilike 20, ali to vam je sve opet ovisno o procjeni na početku pedagoške godine. Isto tako i vezano desetoro u školi, sve opet ovisi na procjeni na početku školske godine. Realizacija ovog projekta iznosila je 80.000 kuna. Općina Kumrovec financirala je građevinske radove, Krapinsko-Zagorska županija opremila je kabinet, a sve troškove logopedinje zajedno pokrivaju općine Kumrovec i Zagorska sela. Naravno da ima izuzetno veliki značaj i danas je evo posebno radostan dan za nas što otvaramo ovaj logopedski kabinet. Općina Zagorska sela sufinancira rad logopeda u vrtiću i školi u Kumrovcu od 2021. godine. Ovo je jednostavno jedan nastavak te suradnje koja je neophodna, potrebna, a isto tako i na zadovoljstvo naše djece i svih nas koji ih pratimo kroz njihovo cijelo školsko obrazovanje. Logopeda dječji vrtić već ima dugo godina, ali nikak nismo mogli osnovati taj logopedski ured i evo, pošto logopeda našega koristi osnovna škola Josipa Broza, u suradnji s njima našli smo ovaj prostor, uredili ga. Općina je to podržala sa financijskim sredstvima kao i mnogo projekata do sad, jer ovo je bilo nasušno potrebno našoj vrtićkoj i školskoj djeci. Evo, tu smo zahvalni županiji na opremanju ovog logopedskog ureda i omogućavanja nekih minimalnih uvjeta da bi naša logopedinja mogla kvalitetno raditi sa djecom. Isti takav model organiziranja rada kabineta na način da se financira sredstvima dvije ili više jedinica lokalne samouprave već se tijekom zadnjih 10 godina osnovao u nekoliko jedinica lokalne samouprave, a Krapinsko-Zagorska županija nastoji svaki od tih kabineta poduprijeti na način da pomogne oko samog ustrojavanja, dakle oko nabavke opreme koja je potrebna za početak rada kabineta, a svakako ukoliko se ukaže potreba i kasnije tijekom rada kabineta, onda isto tako tu nastojimo pružiti podršku. Ono što je izuzetno važno da je zapravo su logopedski kabineti dostupni u ovakvim malim sredinama
gdje je usluga dostupnija roditeljima, gdje roditelji mogu lakše organizirati svoje vrijeme, lakše organizirati kontinuitet dolaska i gdje zapravo se može osigurati da su kabineti namijenjene puno manjem obuhvatu djece, pa samim time i nema lista čekanja kao što je primjerice u javnom zdravstvenom sustavu. Digitalni logopedski set kojim je opremljen kabinet mnogo će pomoći logopedinji u radu s djecom. Jer puno znači ono kad dijete može sebe samo čuti i način na koji ono izgovara glasove i kako zapravo taj glas bi trebao zvučati. Međutim, nije samo to, nego kao što sam i prije spomenula i kod recimo čitanja ili djece sa disleksijom, znači mi uz određeni delay, znači kada usporavamo sam taj govor koji on čuje na slušalicu, automatski, ajmo to tako reći, prisili dijete da on uspori svoj govor i kod čitanja ili kod što onda pomaže i u tom kontekstu, znači da svladava to svoje teškoće kod čitanja. Što zbog napretka tehnologije i zdravstva te boljeg prepoznavanja, danas je sve većem broju djece potrebna pomoć logopeda, a ključ u svladavanju ovih problema je rana intervencija. U gradskoj knjižnici Ante Kovačić u Zaprešiću održano je predstavljanje kuharice Alka 75, Kuharica u ravnoteži. Radi se o knjizi koja je zamišljena kao vodič u traganju za individualnom prehranom za svakog čovjeka. Naša tradicionalna hrvatska kuhinja, iako je ukusna, puna je štetnih namirnica, kombinacija i količina. Kako bi je što bolje izbalansirali, odnosno napravili je zdravijom, a da se okusi pri tome mnogo ne mijenjaju, otkrili su nam autor knjige Damir Jelinski i jedan od hrvatskih master šefova Šime Sušić. Alka 75 ima radni naziv Alka 75 kuharica u ravnoteži i naša ideja je ljudima pronijeti ideju da se može jesti, živjeti i da budemo u ravnoteži koja nam omogućava zdrav život. Naime, zaključujemo iz podatka da je 62% ljudi koji su stariji od 65 godina imaju najmanje dvije ili više kroničnih bolesti. Pitanje je, jel baš mora biti tako? Odgovor je u knjizi i kaže ne mora. Međutim, ne možete vi sa 64 godine početi razmišljati o tome. O tome se počinje razmišljati dok si mlad, kako ne bi postao bolestan. Pa Damir me zamolio da mu pomognem u osmišljavanju jela. Nije to klasična kuharica i nije cilj ljudima pokazati što da kuhaju, nego kako da kuhaju i da možda promijene omjere u tanjuru. Da, to je bila više manje moja uloga. Predavanje je zamišljeno kao poticaj na promišljanje o vlastitom zdravlju kako bismo uz pomoć prehrane stekli bolje zdravlje i jači imunitet. Kako sam autor kaže, u zadnjih 11 godina koliko se hrani prema ideji Alka 75 nije bio niti jedan dan na bolovanju. I naš glavni moto je da zdravo može biti i fino i zašto onda jesti previše, loše, nezdravo, iako je to i fino, kada to utječe negativno na naš zdravlje i na naš cjelokupni život. Mislimo da je najveća ljepota koja postoji u svijetu je vlastito zdravlje i da se svatko može malo potruditi i doći do informacija o tome što je zdravo, što je nezdravo, a u cijelom tom metežu informacija Alka 75 je na jednom mjestu skupila vodič kako do vlastitog puta do zdrave prehrane, jer naime ne postoji jedna zdrava prehrana. Jedna je za vas, jedna je za mene, jedna je za nekog drugog, a svako od nas uz pomoć Alke 75 može napraviti svoj put zdravi i put koji će nas veseliti, jer mislim da je puno ljepše biti zdrav nego bolestan čekati u prenakrcanim čekaonicama kod liječnika. Prema ideji knjige izrazito je važno hraniti se sezonskim namirnicama podneblja u kojem živimo. Apsolutno, mislim da je nit vodilja sezonalnost. Znači, mi živimo u području umjerene klime, imamo sreće ili nesreće da imamo 4-godišnja doba. I zapravo stari ljudi su bili mudri i pametni i oni su znali što treba jest. Znači, mi smo jednostavno se nekako suvremeno odmaknuli od toga. Znači, sad je cilj da zapravo možda maknemo neke distraktore. Znači, ljudi su ograničeni na određene namirnice, na određene priloge. Znači, da samo ljudima, pod navodnicima, zabranimo tri stvari, one klasične, možda bih to potaklo da istražuju i da se vrate nekim izgubljenim jelima. Recimo, fermentirano povrće, kiseli kupus. Znači,
Autor je na kraju pozvao prisutne da provjere odgovara li im prehrana s kojom će se osjećati jačim i zdravim, jer zdravo može biti fino. Sutra se na području grada Zagreba, Zagrebačke i Krapinsko-zagorske županije očekuje poluoblačno vrijeme. Temperatura će se u jutarnjim satima kretati oko 2 do 3 stupnja. Najviša dnevna dosezat će 16, u Krapini 13 Celzijevih stupnjeva. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja današnjeg dnevnika. Pratite nas i dalje na našoj Facebook stranici, na našem portalu zapad.tv te na YouTube kanalu Informativni servis Zapad. Želimo vam ugodan ostatak večeri i ostanite uz program Televizije Zapad. Doviđenja.